I sad nemojte reći da nismo kao švicarska ura. 10 je i 19, već smo u studiju, ali ja nisam sam, naravno kako smo već i najavili. Danas govorimo o powerlifting klubu RUKS. Zadovoljstvo mi je pozdraviti mog jutarnjeg gosta, gospodina Marija Rukavinu, predsjednika i osnivača kluba RUKS. Mario, dobro vam jutro. Dobro jutro i vama i slušateljima Radio Gospića. Mario, za početak, evo, našim slušateljima koji baš možda i ne znaju što je to powerlifting, kako bismo im na najlakši mogući način objasnili? Pa ovako, powerlifting je disciplina snage koja se sastoji, to jest sport snage koja se sastoji od 3 discipline, čučanj, bench press i mrtvo dizanje. Znači svaka disciplina ima 3 pokušaja za dizanje. Najbolje dizanje, najuspješnije, to jest najpravilnije koje se uspije dignuti, se zbraja u jedan total i po tome se određuje normalno prvo, drugo, treće mjesto po kategorijama i rezultat krajnji. Kako često se trenira? Pa često se trenira, veće skupine mišića potrebno im je oko 48 sati do sljedećeg oporavka, to jest da bi se moglo nastaviti sljedeći trening. Inače bi došlo do zamora mišića i ne bi došlo do napretka, to jest išli bi još samo unazad, a ne bi imali nikakvog pomaka za naprijed. A ne bi bilo ni efekta, je li tako? Ne bi bilo ni efekta, tako je. Kako sam i već rekao, predsjednik ste i osnivač kluba RUKS. Otkuda zapravo ideja za osnivanje ovoga kluba? Ovako, ideja je krenula davno, imao sam ozljedu kralježnice i bio sam jako mršav. Ovako nešto ko ja, jel? Još mršaviji. I na nagovor jednog ortopeda u Gospiću mi je predložio da bi trebao početi da se bavim treningom, dizati utege, da ojačam taj dio donje muskulature i tako sam krenuo. U stvari, to je tad bilo još neozbiljno i nakon 6-7 godina sam baš počeo ozbiljno se baviti s tim i shvatio sam da sam dosta dobar u bench pressu i tako sam odlučio da se počnem i natjecati, i osnujem klub i sve to ostalo. Ali gledajući malo ove vaše video prikaze na YouTube-u i prateći vaš rad, zaista nije jednostavno baviti se ovim sportom. Na što zapravo treba obratiti pozornost da bi bio uspješan u ovom powerliftingu? Prva stvar je da se pravilno trenira. Ako se pravilno ne trenira, dolazi do ozljeda, više ćemo vremena gubiti na ozljede i oporavke nego što ćemo ići prema uspjehu. Znači, bitno je da pravilno treniramo, pravilno ishranu, da imamo, mora i dodatna suplementacija, uz to vitamini, minerali, minimalno 8 sati sna, da bi bio uspješan u tom sportu i u samom vrhu. Zapravo treba postojati neki normalni red i slijed. Tako i treba baš za to vremena i puno odricanja. Kad spominjete prehranu, što biste vi zapravo izdvojili što je najbitnije kad govorimo o ovoj vježbi? Znači od hrane, ishrane. Od hrane najbitnije je dnevno otprilike kilogram mesa. Junetne, teretne, svinjetine, plus još ostala suplementacija, jer se ne može toliko dovoljno unijeti sa mesom svih potrebnih da bi se organizam oporavio nakon teških treninga i naprezanja. Mario, što je bench press u powerliftingu? Jesam dobro rekao? Tako je. Bench press u powerliftingu je jedna disciplina meni za sad najumiljenija i to trenutno i dižem i bavim se s tim. Po meni najteža. Bench press je, kako da vam to točno pojasnim, kad dođete u teretanu, niko vas ne pita koliko dižete iz mrtvog dizanja, koliko dižete iz čučnja, to je neko mjerilo snage. Uglavnom svi pitaju koliko dižete iz bench pressa. I tako je to neko mjerilo gornjeg dijela tijela kod muškaraca, tako pod i kod opterećenjem, žena. Pod opterećenjem, tako je. Mario, imate već veliki broj postignuća na raznim natjecanjima, evo, mediji vas, pa i mi, Radio Gospić, zaista pratimo u stopu. Što možemo reći, koja su to postignuća i na kojim natjecanjima? Imamo postignuća dosta, imamo postignuća na Europskom koje je održano u Zadru, imamo 2 prva mjesta, 1 treće mjesto, 1 četvrto mjesto, na prvenstvu Balkana sam ja osobno nastupio, bio sam drugi, izlazili smo na svjetsko, imali smo 2 prva mjesta, 1 treće, 1 prvo mjesto u deadliftu gdje je srušen rekord Balkana i to je u stvari sad ujedno i najveći rezultat od žena postignut u Hrvatskoj, što je povučeno iz deadlifta, 175 kg. Svaka čast i velike čestitke. Koliko do sada imate članova?
Imamo konstantno oko 30 članova, s tim da ne mogu svaki put svi izaći na natjecanje, izlazimo šta znam, od 4-5, evo sad najjači Turopoljac nas slijedi 14.5. izaći na 7 na to natjecanje, na sljedeće možda 8, možda 5, to je teško reći. Je li vam se ikad dogodilo, na primjer, da razmišljate o odustajanju? Ja osobno nikad. Nikad, jel? Da. A članovi? Članovi, ima ih koji kiksaju na natjecanju pa malo padnu psihički, onda dok se vrate... Ali zato ste vi tu da im Zato sam podignete ja i tu. moral Tako i onu je. snagu i Tako volju je, za dalje. tako je. Kako se budući zainteresirani mogu učlaniti u vaš klub? Slobodno se mogu javiti meni, imaju Facebook stranicu, na Facebook stranici imaju kontakt, svi su dobrodošli, znači od najmlađih do najstarijih, znači jave se, učlane se, ne moraju oni striktno početi odmah se ne natjecati ništa, mogu početi trenirati, pa onda ko ima koje mogućnosti, to je tako. Tako ih se i raspoređuje, Tako jel? je, bravo. Možemo li samo reći sad u 5. mjesecu idete u Veliku Goricu? Tako je. Idemo Možemo- u Veliku Goricu, to je najjači Turopoljac, se zove natjecanje, tu ćemo izaći sa 7 natjecatelja i mislim da ćemo dosta dobre rezultate donijeti i čak nove rekorde, reke Hrvatske i tako. U vas uopće ne sumnjamo. Da. Što bismo još možda za kraj poručili svim našim slušateljima? Za kraj ću poručiti još da će 1.7. u Gospiću biti organizirano jedno veliko elitno natjecanje koje do sad nije poznato u ovom dijelu Europe, čak su to samo organizirali Rusi i Ameri. Okupit ću najjače ljude iz bench pressa i iz deadlifta. Gdje će se to točno održavati? Točnu lokaciju ne znam, još nisam odredio, vidjet ću sve po vremenskim uvjetima, možda negdje bude nešto na vani. To ćemo vidjeti kakvi će biti vremenski uvjeti kad dođe taj dan. Svakako ćemo vas pratiti i javit ćete nam na vrijeme da budemo i prisutni. Hvala vam lijepo na gostovanju. Evo, bio je s nama Mario Rukavina, predsjednik i osnivač kluba Rux i još jednom puno uspjeha u danjim natjecanjima. Hvala vama i hvala što ste me pozvali.